Dobar dan svim gledateljima TV Beča, TV Vin. Pozdravljam vas iz konzularnog odjela Veleposlanstva Republike Hrvatske u Beču. Želim vas ukratko izvijestiti o nekim novitetima. Dakle, radi se o konzularnim danima koji ćemo sad u lipnju mjesecu održati u Lincu i u Innsbrucku. U Lincu 16. lipnja, 16.6. od 11 do 15 sati u Hrvatskom centru, kao i uvijek do sada, održavat ćemo konzularne dane. Za dolazak na konzularni dan nije potrebno prijava termina, već ćemo usluživati stranke prema redoslijedu dolaska. Isto tako u Innsbrucku, Reichenauer Straße 156, kao i uvijek do sada, subota 26. lipnja od 9 do 13 sati, isti je princip, tko prije dođe, prije dobije uslugu, bez termina. Za ulazak na konzularne dane nije potreban PCR test ili COVID test, ali obvezno je donijeti zaštitnu FFP2 masku, svoju kemijsku olovku i po mogućnosti rukavice, gumene rukavice. Za sve one koji putuju u Hrvatsku, mogu vas izvijestiti da je potreban test ili PCR test ili antigen test. Testovi ne smiju biti stariji od 72 sata, antigen 48 sati. Napomena je uz antigen test, ako se ostaje više od 11 dana, 11. dana se mora raditi opet test u Hrvatskoj. Dakle, preporuka je svakako uzmite PCR test jer on vam važi za dulje vremena u Hrvatskoj. Osobe koje su cijepljene 2 puta ili za ona cjepiva gdje je potrebno samo 1 put, treba proći 22 dana od cijepljenja da bi im bilo omogućeno ući u Hrvatsku bez testa. Dakle, 22 dana nakon zadnjeg cijepljenja možete ući, ali morate imati potvrdu o cijepljenju ili COVID pas ili nekakvu liječničku potvrdu dok COVID pas još ne dođe na snagu. Još nešto vrlo značajno za sve naše državljane koji idu u Hrvatsku. Mi smo na našim stranicama objavili da svi oni koji idu u Republiku Hrvatsku sa isteklim putovnicama ili osobnim iskaznicama, njihovi dokumenti po zakonima Republike Hrvatske vrijede 30 dana nakon završetka pandemije. Međutim, na našim stranicama isto tako upozoravamo sve one koji imaju takve dokumente da prije odlaska u Hrvatsku se raspitaju kod austrijskih i slovenskih nadležnih institucija, dakle pogranične policije, hoće li im biti omogućeno ući ili proći kroz te dvije zemlje, zbog toga što često imamo slučaj da se ljudi ili kažnjavaju i vraćaju nazad, pa onda moraju doći kod nas preuzeti putni list koji mogu slobodno otići u Hrvatsku u jednom smjeru.